Evo, Neđo, samo da ti javim da sam danas kod Harisa i evo nas ovdje na plaži, jel, kako vidiš, vidiš ovdje snijeg je zavalio 60 cm. Evo vidiš ovdje imamo ovaj barke, sad je poslije podne negdje oko 4 sata, u stvari pola 5 i tako. Pa da pokažem dio ambijenta, jel. Ovaj... Šta se dešava, vidiš kako je more prazno, na pučini nema nigdje ništa. Bio je malo kišoviti, vjetrovi dan. Ovaj, spremamo se za ribu da idemo, evo nema ni kupača, ni treba. Evo ovdje gore naš je čamac, sad ću pokušati da pokažem, evo ga. Upravo ovdje je naš čamac. Pa otišli smo da kupimo bajt, to jest ti znaš engleski, kupit ćemo bajta ovaj, u stvari mamaca za ribu, jel? I tako smo kupiti ovaj šunke ove za morske pse, Gavrilović, on najbolje uzme na ovu šunku Gavrilović. Eto, toliko vidiš, nema nikog, ništa. Ovaj, snijeg je dobra, evo, bijeli snijeg, vidiš kako je snijeg ovdje. Eto, za ovaj put toliko iz Melbourna.